Potaknut apsurdnim poskupljenjem u Hrvatskoj, odlučio sam usporediti cijene jedne od najbogatijih zemalja Europe i Hrvatske. Nalazimo se u Irskoj, otočnoj državi gdje se sva hrana uvozi brodovima i avionima. S obzirom da su plaće 3 puta veće, sigurno su i cijene 3 puta veće, zar ne? Ajde da pogledamo. Hrvatska, papir za pečenje 1,25. Irska, papir za pečenje 75 centi. Hrvatska, 1 kila brašna 75 centi. Irska, 2 kile brašna 1,29. Tuna konzerva 195 grama 1,79. Tuna 110 grama 1,05. Mlijeko 1 litra 1,05. Mlijeko 3 litre 3,25. Evo odjel sa alkoholnim pićima, da usporedimo identičan proizvod u Hrvatskoj i Irskoj. Ovo pivo ima i jednoj i drugoj trgovini. Perlenbacher pivo, pola litra je 95 centi. Irska Perlenbacher, isto pivo 1,74, s obzirom da Irska plaća ekstreman porez na alkoholna pića i duhanske proizvode. Bio paprika 400 grama 2,49. Paprika 600 grama 2,19. Ako ih uzimate po komadu onda je 89 centi. I trenutno na popustu pakiranje od 2 komada za samo 79 centi. Banane trenutno na akciji, cijena 1,24 za kilogram. Bio banane 1,99. Irska banane 1,45. Gouda sir, pakiranje od 200 grama 2,05. Irska, pakiranje od 400 grama 2,85. Znatno veća cijena je u Hrvatskoj. Nutella, pakiranje od 1 kg 8,99. Također obratite pažnju da su sva pakiranja potpuno drugačija na našem tržištu. Nutella od 630 grama je 4,85, dakle 2,20 eura jeftinije po kili. Pringles Hrvatska, pakiranje 3,49. Pringles Irska, drugačije pakiranje, isti sadržaj, isto sve, 3,49, ali ćete ih platiti samo 5 eura ako kupite 3, dakle duplo jeftinije je u Irskoj. Džem od jagode 2,59 za 450 grama, dok je u Irskoj 350 grama 1,49. U konačnici ipak 70 centi jeftinije. Jako zanimljivo ova marmelada od naranče koja je samo 49 centi. Grčki feta sir, 200 grama pakiranje, 3,29. Irska, 400 grama, feta sir 4,49 ili od 200 grama 2,39. Jako velika razlika, zaista, jako velika. Mascarpone, 250 grama, 2,39. Mascarpone, 250 grama, 1,29. Pasta za zube Sensodyne, 6,25. Pasta za zube Sensodyne 3,19 i Colgate 3,49. Head and Shoulders 800 ml Hrvatska 12,49, Irska 750 ml 7,99. Ariel 52 pranja, drugačije pakiranje 24,90, Irska isto 52 pranja 15 eura. Lenor omekšivač 1200 ml 5,65. Irska malo manje pakiranje od 858 ml, ali je zato cijena 2,85. Finish kapsule 54 pranja 18,95, u Irskoj je 10 eura, a mi koristimo ovaj koji je znatno bolji premium za samo 6,49. Nivea pjene za brijanje i gelovi za brijanje, svi su 5,65 u Hrvatskoj. Gillette 5,03, a u Irskoj nisam mogao naći Niveo, no Gillette je svega 3 eura.
U Hrvatskoj je 10 jaja srednje veličine 3,12, dok je u Irskoj 10 velikih jaja 2,29. Najjeftinija majonezu koju sam mogao naći u Hrvatskoj je 620 grama 2,92, dok je u Irskoj 450 grama manje od eura. Salata Iceberg 1,69 u Hrvatskoj, dok je ista ta salata u Irskoj 1,15. Manje pakiranje Pampersa u Hrvatskoj je 26,5 eura, dok je puno veće pakiranje 16 eura, a ako uzmete 3, samo 10 eura. Najjeftiniji toaletni papir koji sam našao je Violeta Premium 16 rola 6,63, dok je u Irskoj 12 duplih rola, dakle 24 role za samo 7,99. K plus špageti 500 grama 1,05, dok su u Irskoj špageti 55 centi. Sva sreća da su ograničili cijenu na ove špagete u Hrvatskoj. Pik Ramstek u Hrvatskoj 400 grama je pakiranje 7,99, to jest 19,98 po kilogramu, dok je u Irskoj kilogram Ramsteka svega 11,80. Najjeftiniji maslac koji sam našao u Hrvatskoj je ovaj iz Bregov 2,99 za 250 grama, dok je u Irskoj za pola kilograma maslaca cijena 1,09. To je svega 600% razlike, nije puno. Kinder Bueno u Hrvatskoj od 129 grama je 3,19, dok je u Irskoj Kinder Bueno od 172 grama 2,79. Digo suhi kvasac, pakiranje 5 puta 7 grama, 3 eura, dok je u Irskoj 6 puta 7 grama pakiranje, svega 69 centi. Sva sreća pa je Hrvatska bogata zemlja i možemo si priuštiti luksuz poput kvasca. Ovo je najjeftiniji krem sir koji sam našao u Hrvatskoj i za njega ćete izdvojiti 2,09 za 200 grama. Dok je u Irskoj krem sir 200 grama pakiranje svega 99 centi. Ovaj me dio posebno rastužio jer su najmlađi u pitanju. Aptamil, mliječna formula 800 grama u Hrvatskoj košta 21,99, dok ta ista hrana u Irskoj košta 16,49. Ovo je najjeftinija pasirana rajčica koju sam uspio naći u Hrvatskoj, 500 grama rajčice 0,99 i to nakon bojkota dućana, dok je u Irskoj 500 grama pasirane rajčice svega 55 centi. Ako vas nisu dovoljno šokirale cijene hrane, pogledajte kako stvarno izgledaju popusti na garderobu u zapadnim zemljama.